들어줘, 어디가? 굴! 어우! 쭉! Тебе Петко бил на годишнем одмаме, не по одмаме не слуша. Люд мой, что я? Дождь вам! Излада да она матер мало, мало размазла. Солнце ей. Люд мой, я сам заборил, как ово иде. Матере мое. Пусть интро. Где ты, люди? Я сам Петко. Данас есть среда, мне еще не да снимать песни. Морам есть, о боже свети. Motika, lopata, tanjura, čakuva, čabora, drljača, odosjesti, ojebem ti seljačke vijesti. Žukorac. Česte ljudi, ja sam Petko, danas je srijeda i dobrodošli u seljačke vijesti, ljudi moji. Ne moš otišći na godišnji, a da se nešto neiznenu događa. Zato ćemo danas da prođemo neke vijesti koje su bilježile ovaj prošli mjesec. Pa onda ajmo prvo, naš dragi, najdraži čovjek, legalni višestruki ubojca, takozvani hrvatski hitman, Hrvatsko 007 Horvatinčić, službeno je oslobođen svih optužbi za ubojstva. Iako je ubio 4 ljudi, ljud moj. Gdje je ova naša država ošla? Ja, da lupim čujeger tamo nekom, ovdje u susjeću. Ja bi robio 4 dana, robio samo za to. Tucaj kamen, Petko, samo tucaj, On ubio 4 ljudi i nikom ništa. Svaka čast, pravo. Bravo. On njem ništa, vjerovatno smo još dali diplomu. A što se sudjelovali, došte nam opet. Čovjek je sa svojim brodom, da. Sa svojim brodom ubio 2 ljudi. Da si ti ono neki seljački Jack Sparrow, a? I sa autima je ubio 2 ljudi. Vjerovatno malo previše igrao San Andreasa, Misliš da se nisi izlogirao iz igrice, pa nastavio i dalje kupce redom. Alo, dečko. Ne, ali eto, stvarno svaka čast našem pravosuđu, jer da su ga osudili za ova ubojstva, vjerovatno bi bili prvosjedi u Hrvatskoj, majko mila, pričalo bi se godinama o to. Eto, sva sreća, pa su ga oslobodili. Sva sreća, evo. Srce mi pao kao skam. Druga vijest se tiče našeg Todorića, takozvanog, kako ja zovem, Toto. Službeno je završio u Interpolovoj top 10 ljestvici sa svojim ljetnim hitom 0.99K+ balona. To još u 186 zemalja svijeta, ljud moj. Aka čas, Todo moj. Skidam kap, u svoju K+ armiju, pa idemo do prvog mjesta ako treba, sve za tebe, Toto moj, sve za tebe. Spržavam se ljudi na ovoj smetnju u seljačkim vijestima, ali evo jedna izvanredna vijest. Uhvaćen je naš dragi Toto, takozvani Ivica Todorić. Danas je uhvaćen u Londonu i onda sada on će biti izručen Hrvatskoj za jedno ne znam koliko, 4-5-6 godina, ne znam ni ja. Eto, Toto je osvojio prvo mjesto na Interpolovoj ljestvici i eto ga ljudi, to je to sve od mene. Hvala lijepo, uživo iz Londona, ispred glavne palače, Buckingham palače, vaša draga mama. Doviđenja, ušca. Zadnja vijest kaže da će u Hrvatsku do 2022. uvesti euro. Zašto vi normalni ljudi, moj dragi? Sad će sera poskupi i sunce mu poljubim. Ja kruh plaćao 7 kuna, sad ću ga morat 7 eura plaćat. Ne mori to tako kad Petko kaže, onda neće možda bude. Ja sam se odmah protivio za Evropsku uniju da ulazimo, Sad smo izašli iz Jugoslavije, sad ulazimo u Njemačku Jugoslaviju. Pa šta je ovo, ljud moj? Damo neke unije. Pa ne može to. Eto ja šta mislim o to. Pa kad smo već kod ti svi sranja, moram nabacat džubreta na njevu da malo posadim zimnice, malo slate, malo ovoga, malo luka, ono, moram jebe. Eto ljudi, to smo bili sljedeći. Aj bok!